Peña, kakva lijepa pjenica. Lokaciji jedne jako dobre i uspješne priče koja će odrediti sljedećih 10 godina Bjelovara. Naime, završni stupanj pročišćivanja otpadnih voda ima jako, jako mali broj gradova. To je jedna stvar. Drugo, uvijek se oko tih pročišćivača otpadnih voda vuku razne afere, repovi itd. Ili su oni preplaćeni, ili su oni na javnim nabavama nisu mogli biti realizirani jer su cijene bile drastično veće od onoga što je projektirano, pa su tu propadali, ili nešto nije bilo u redu s tim pročišćivačima. Dakle, ovdje mi smo sad na lokaciji gdje će se odviti projekt vrijedan preko 122 milijuna kuna, gdje dobijamo završni stupanj pročišćivanja otpadnih voda, gdje ćemo praktički otpadne vode bez ikakvih problema moći puštati u vodotokove, gdje će se opet na jedan visoko sofisticiran način putem nove moderne tehnologije obrađivati otpadne vode i gdje mi praktički sa ovim projektom uspješno završavamo projekt aglomeracije. Ja znam da možda građani nemaju to u percepciji, međutim moram pohvaliti vodne usluge i Ivana Ivančića i njegov tim da su doista proveli projekt aglomeracije jako dobro. 22 milijuna kuna mi ovdje dobijamo. Idućih 20 godina mi više nemamo šta ulagati. Dakle, to je benefit aglomeracije, ogromna količina novca, znam, svjestan sam, 2 ili 3 godine dolazi u grad Bjelovar, mora se realizirati, zato je to bilo sve tako natrpano, zato je bilo toliko puno gradilišta, zato je bilo toliko puno povika, međutim mi, sad koji smo vodili tu aglomeraciju, ja sam rekao, ja volim taj projekt aglomeracije, progurali smo najgore, progurali smo sve one kritike koje su u jednom dijelu i bile opravdane, u drugom dijelu nisu, međutim ovo je kruna upravo projekta aglomeracija i zato mi je drago da je i ovaj dio završni ugovor prošao bez ikakvih problema, da je prošao javnu nabavu, da je sve bilo u redu.